Should, why not, huh? Za Mariju, ne znam gdje ćemo naći, Petre, ovaj kaubojski šešir, da moramo naručiti online. Ne, ili neki sa američkim. Američkom zastavom, nešto tako. I, that's okay, mislim, ja razumijem. Toga puno ima dolje na Canal Streetu. Ne, ja ću mišli Canal Street, ćemo kod tebi tamo. Svi turisti se skupaju. To kada Davida nijeli? Ja, ja. Ja ću mišli tamo kada kod Davida opet. It's okay. Poslije ćemo se vratiti u ovaj stol ovdje. Ne, sure. Automobila, Petra, koliko hoćeš? Da, a niko ne kupuje. Niko ne kupuje. I sve na španjolskom? Sve je dobro. Potencijalni kupac. Čošku je Petra 1, Stor, to je ovaj tu. Okay. Do njega je drugi tamo napred i skoro treći. E, Sarajevo, gdje se parkirao?